samochód. Najveća zahvala ide tebi i Hrvatskim cestama za ovaj projekt koji je od posebnog značaja za otok Brač. Prije svega, ovo je prvi tunel na otoku. Drugo, ovo je cesta koja izuzetno znači ovom zapadnom dijelu otoka Brača. Zato posebno zahvaljujem na upornosti načelniku općine. Zahvaljujem i predsjedniku županijske skupštine ovdje domaćinu koji je vrlo često me zivkao jesi zvao gore Hrvatske ceste, gdje smo, kako smo, što je s projektom, a izuzetno velika zahvala. Naravno ovdje je i ravnatelj naše županijske uprave za ceste jer imamo poslije ovoga i u Pučišćima početak velikih radova preko 60 milijuna kuna čiji je nositelj županijske uprave ceste. Mislave, prenesite pozdrave, iskrene i zahvale, čestitke Hrvatskim cestama na ovom izuzetno vrijednom projektu gdje dionica, da dođemo negdje na kopno, onda kažemo 1,96, jel? 56 km, rekli oni ne šti. Ali za otok je to izuzetan značaj iz razloga što spaja i što u konačnici otvara prostor turistima u Milni, onim automobilskim turistima. A da ne govorim za lokalno stanovništvo, da ne govorim za benefite autohtonog ložišća i za obilaznice ložišća koje složit ćete se svima najljepši kampanel na Jadranu. S druge strane, tunel koji je svega 190 metara sa portalima ulaznim, je prvi tunel na Braču, ali od izuzetnog značaja i izuzetne važnosti. Vrijednost projekta je 32 milijuna kuna. Hrvatske ceste, odnosno izvođač, hvala i njemu, je napravio čak za nešto manje, je li Mislave? Tako se razumija, za nešto manje. Da mi ostaje nego da se prije svega zahvalim župane što ste ovdje sa nama, da proslavim ovaj jedan veliki događaj, jer jedna ovakva cesta na otoku Braču, to je isto kao da gradimo autoput na razini države. Ja vam se u ime općinskog vijeća općine Milna
mene kao prvog, ali jednako sa svima njima, sa svima nama koji obnašamo dužnost vlasti u općini Milna, srdačno zahvaljujem. Zahvaljujem se svim sudionicima od projektiranja, dakle još daleke 2006. godine, tada su to preuzele, svim ljudima, prije svega radnicima koji su radnicima Štrabanice bi poštivali rok. I evo, došli smo do tog trenutka kad doista možemo svi mi, ja ću reći ne Milnarani, ne samo Ložišani, ne samo Bogovišani, Namore i Bogovišani. I naravno, ovaj projekat, kako ga ja gledam, ne da ga kao projekat koji će se svako gledati. Ja sam da meni govori jebate.